glazba neka ima nešto. Turimo zgoru. Koliko se ja kape. Samo da bude sunce je reka koliko ja nisam ga vidio baš. Se može biti tu gore. Ma ne bi znala. Samo ovaj zamak da ćemo vidjeti. Pa valjda se može gdje cesta nigdje ne vidjeti. O, majko Božja, u kom smislu?
Ne, ne, a... A ne, možeš drugdje. A, majko Božja. Šta sad? Imaš one bombo... U jakete su mi iza, ja mislim, možda ako ima koja. Kad ide taj zamak? Ama, to se ne može. Prema i gore možda ćemo nekako ga vidjeti. Si ga vidjela kako izgleda? Da, izdaleka. Ali moramo pa još gore. Sad trebamo vidjeti gdje ćemo stati da ne bomo opet pokupili kako je. Ama, ja su... Ovdje se napred ne može, s autom. Mi se ne misli koji napred.